koja je bila usmerena eto, našim komšijama, kroz koje smo uključili i naše partnere i naše potrošače kako bismo pomogli zajednici. Ono što je sljedeće u planu pri supermarketima jeste također pomoć zajednici, ali kroz naše zaposlene ovog puta. U pitanju je dakle sljedeća aktivnost koja se odnosi na pomoć svim novorođenim bebama za sve zaposlene u kompaniji Persu. Dakle, ne mislimo samo na majke, već i na očeve, svi naši zaposleni koji dobiju bebu od januara sljedeće godine dobit će pomoć u iznosu 30.000 dinara i poklon paket sa svim, naravno, potrepštinama za njihovu bebu, tako da eto, to je ono što zaista sa ponosom u ime Persu Marketa mogu da najavim.